Poštovani slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Evo nam petu na redu, zaključujemo tjedan i to s čime drugim nego sa Zvijezdanim ljetom. Jučer je bilo predstavljanje upravo ove manifestacije koje Karlovčani tako jako vole. Sve to je uvertira u proslavu grada Karlovca, rođendana grada Karlovca i to 13. srpnja. Vjerujem da svi vi Karlovčani jako dobro znate kada je rođendan našem gradu, a što su iz grada pripremili da se dobro možemo zabaviti, to ćemo saznati danas od pročelnica upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i turizam, Danijela Peris. Dobrodošli. Dobar dan, dobro jutro svima koji nas slušaju. Koliko je zapravo zahtjevno svake godine iz godine u godinu zapravo stvarati ovaj program? Jel je? Pa, zahtjevno. Manifestacije kao manifestacije su za široku publiku uvijek jako interesantne. Svi oni koji se bave bilo kakvom pripremom, ako ćemo krenuti već i od rođendanske proslave u četiri zida vlastita, znate koliko tu ima pripreme. A ovo je za veliki broj ljudi iz različitih interesa i zahtjeva. Neću reći da je izrazito zahtjevno, mora se na puno detalja paziti, na tehnikalije, ali programski to nikad nije bio problem, jer u Karlovcu zaista imamo toliko kreativaca, individualaca, udruga, ustanova koje se bave prekrasnim stvarima i ovo je super prilika da baš za proslavu rođendana grada svi pokažu što rade. Da, to je onaj najinteresantniji dio ako pričamo o onom gradskom dijelu gdje sve nas koji smo žitelji ovog grada i zanima što zapravo te udruge rade, svi ti kreativci i kako ste rekli individualci. Tu ipak ima i puno gostiju, uvijek dođu ti naši poznati pjevači ili neki drugi showmeni predstaviti također ono što rade i pretpostavljam da taj dio je i nešto što privlači druge ljude da dolaze u naš grad. Jeste li ikad mjerili od početka ove manifestacije Zvijezdanog ljeta koliko je zapravo i postoji li posjećenost ljudi koji dolaze iz drugih krajeva u naš grad u tom periodu? Uvijek mi pratimo za svaku manifestaciju kakav je turistički pokazatelj, jer u konačnici osnova takvih manifestacija nije samo dobra zabava, nego i stvarati nekakve turističke proizvode, odnosno sadržaje, da bi privukli posjetitelje i turiste u naš grad. Zvijezdano ljeto je specifično u tom smislu, iako grad Karlovac ide na tri velike manifestacije kojima se pokušavamo zaista nekako pozicionirati i mislim da smo zaista i stvorili prepoznatljivost, Dani piva, Advent, ali Zvijezdano ljeto je jedno bogatstvo koje vjerujem da nijedan drugi grad nema. Ako ima, ima u manjem obimu. Sad sam jučer slušala nešto vezano uz Bjelovar, imaju nekako četvrodnevno događanje. Zvijezdano ljeto Karlovca je manifestacije koja je visoko potentna za dalje, a nama je pokazatelj da se radi jako dobra stvar, što se nam se sad ljudi sami javljaju, izvođači iz drugih gradova, čak i iz inozemstva, žele biti dio Zvijezdanog ljeta, žele se ukomponirati u naše programe i ono što smo primijetili da tijekom Zvijezdanog ljeta veliki broj posjetitelja drugih gradova dolazi. Jako lijepo. Samo zbog Zvijezdanog ljeta, jer grad Karlovac ima takvu jednu čaroliju u tom trotjednom razdoblju koji ljudi koji nas dođu posjetiti ostanu oduševljeni. Voljela bih kada bi se statistički podaci malo popravili, što vjerujem da kroz nekih 5-6 godina i hoće, jer 80-ih godina Karlovac je bio peti najveći grad u Hrvatskoj, sada po sadašnjim populacijama, po mjerenjima, ipak jesmo u top 10 gradova po veličini u Hrvatskoj na 9. mjestu, ali vjerujem da ćemo se sa ovakvim aktivnostima i svim ostalim rastom u gospodarstvu popeti još malo više na toj ljestvici. Definitivno zaslužujemo višlje mjesto nego na kojem smo sada. Da, to je sigurno tako i možemo se veseliti budućnosti iz razloga što evo, poslovna zona Gornje Mekuše nam je popunjena, kroz nekakvih godinu dana će biti i potpuno i aktivna, gdje se očekuju nova radna mjesta. Stanje na tržištu rada nam je trenutno tako jer je svi u cijeloj Europi imaju problema sa pronalaženjem radnika, ali ova je izvrsna prilika koju ćemo zasigurno moći iskoristiti, pa kad tome pridodamo još ugodno življenje i dobru zabavu, ja vjerujem da ćemo se pozicionirati visoko na razini Hrvatske.
Nama Karlovčanima je poznato s čime otvaramo Zvijezdano ljeto, to je Ivanski krijes, uh-huh. jedna manifestacija koja je duboko ukorijenjena nekako i u tradiciju samog grada. Nije potrebno biti stanovnik Banije ili Gaze da bi došli na Ivanski krijes. Evo par riječi o tome. Da, Ivanski krijes je tradicija najdugovječnije manifestacije u principu koju grad Karlovac ima i ona će biti, ja vjerujem, uskoro i zaštićena. 244. put ove godine se odmjeravaju snage sa dvije gradske četvrti, Banija i Gaza, a cijeli grad dođe podržati jednu od tih strana ili dođu samo uživati u tom pogledu na vatru i na krijes, kao i kasnije usljeđuje naravno i sa vatrometom. Pozicija je divna, živimo na toj kupi koja je, ima toliko lijepih trenutaka i toliko toga nam daje. Kada je ljuta, naravno, onda nam stvara probleme, ali u principu Ivanski krijes je nešto što isto stvara jednu prepoznatljivost našeg grada i jako smo ponosni na Ivanski krijes. Kako ste zamislili samo otvorenje Zvijezdanog ljeta? Zvijezdano ljeto naravno kreće dakle na Ivanje 23.6. Ispred Zonin doma ćemo se okupiti, naravno da slijedi prvo onaj mimohod koji, ja vjerujem, ja ću sad sa osobne razine reći, dok i nisam bila involvirana u samu organizaciju, uvijek mi je bilo prekrasno vidjeti građansku gardu svečanu kako dolazi sa zastavom, kako je to jedan prekrasan protokol gdje svaki Karlovčan može biti ponosan u tom trenutku što je dio toga. Dakle, Karlovačka građanska garda i mažorekinje dolaze pred Zoridom, diže se zastava, gradonačelnik će otvoriti Zvijezdano ljeto, nakon čega će uslijediti glazbeni nastup naše operne pjevačice Sandre Bagarić. Onda nakon toga se svi zajedno upućemo na Banijanski most gdje ćemo gledati kako ko dobro vuče konop. Da li su to Banijanci ili Gažani, ja im želim ovim putem sreću jednima i drugima i puno snage. Zatim slijedi malo glazbenog programa, turistička zajednica je zaista to jako lijepo pripremila i vjerujem da će oni imati priliku detaljnije to i opisati. Slijedi dakle ta glazba, Ivanski krijes i vatromet. Jako lijepo. I počinjemo slaviti rođendan dana. Idemo na kratku pauzu, onda ćemo proći možda neke onako najinteresantnije dijelove ovog Zvijezdanog ljeta, ali nemoguće zapravo pobrojati sve programe. Mislim, ako se ne varam, negdje oko 100 programa. Preko 100 programa, da. Je ukupno na ovom eventu, bilo bi glupo da pobrojamo apsolutno sve što se događa u ovoj emisiji. Idemo se kratko odmoriti na se, vraćamo vrlo brzo. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Za one radijske slušatelje koji su uživali u Jeleni Rozgi, možda ste jučer uspjeli uloviti negdje informaciju da će upravo Jelena Rozga biti ta koja će nas zabavljati 13. srpnja. Kako je odabir pao na Jelenu Rozgu? Vrlo jednostavno, dakle treba nam izvođač koji će napraviti dobru atmosferu, čije pjesme svi znaju, bilo je vrlo jednostavno. I što kaže Jele? Je li bila oduševljena? Naravno da je bila oduševljena. Uvijek je čast proslaviti dan grada. Apsolutno. Za svakog izvođača. Lokacija će malo biti drugačija od onog mjesta gdje smo inače navikli slušati. Je, znamo i zašto. Glavni trg u gradu nam je u rekonstrukciji, u obnovi. Iako je to sad malo izazovno razdoblje i za ljude u Zvijezdi koji tamo žive, i za nas kao organizatore, nalaziti lokacije gdje možemo primiti veliki broj posjetitelja, jer zaista očekujemo lani koji je bio na dan grada 13.7. na trgu, kad još nije krenula rekonstrukcija, imali smo Petra Grašu, dakle trg je bio pun. Ovdje će nam biti malo izazovno, ali vjerujem da gdje je čeljad nije pjesna, ni kuća nije tjesna, tako da mislim da će igralište Sokolski dom, da smo ipak ostali u gradu, da ćemo imati jednu intimniju atmosferu gdje će nas biti jako puno, vjerujem, i da će biti jako dobra zabava. Špekuliralo se nešto u krugovima da bi bilo sjajno da se stavi u šanac kod promenade. Razmišljali smo o tome. S obzirom na dane piva da su tamo, jel? Tako je, da. Zato ljudima tako to palo je, ali treba nam 444 para za ples. I okej, stanu oni u šanac, ali što da imamo dan prije kišu? Mm-hmm. Mislim, ima tu detalja o svemu morate razmišljati, o sigurnosti ljudi. U konačnici svake godine radimo i tu sliku zajedničku iz zraka gdje imamo plesača koliko ima i dan grad rođendan godina, jel? Tako da smo razmišljali čak i o korzu.
Međutim, prometna situacija zbog ovih radova je ovako i onako dovoljno komplicirana da mi sad još dodatno zatvorimo korzo, ne znam kud bi ljudi prolazili, tako da nam je igralište Sokolski dom. Šrc nam je isto uvijek opcija, da pače onaj plato koji upravo i jest namijenjen za manifestacije, ali jednostavno u gradu smo i neka ostane u gradu, mm-hmm. i mislim da je igralište na Sokolskom domu dobra opcija. Da, što se tiče spomenutog rođendana grada, moram priznati da je meni ovo jedan od dražih. 4-4-4, to je neka tajna brojeva, lijepo zvuči. Vjerovatno postoji nekakva teorija među matematičarima šta taj broj znači, ali mi svi zaista koji živimo u ovom gradu možemo biti silno ponosni na tu brojku. Apsolutno, jedan smo od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji znaju uopće točan datum osnutka, dakle i rođendan svoga grada. No, ako krenemo od ozada, dan prije nam, prije Jelene Rozga, odnosno same proslave rođendana našeg grada, nastupat će nam Matija Cvek, uz naravno sav program koji će biti do Matije Cveka. Tako je, imamo i Matiju Cveka kao jedno veće ime i interesantno za širu publiku, ali nije samo to, idemo sad nekakvim redom. Dakle, moram napomenuti da Zvjezdano ljeto ima nekoliko programskih cjelina. Imamo koncerte, imamo izložbe, imamo festivale, sportska događanja i imamo kazalište. Već od 24. pa skroz do 12. srpnja, 24.6. do 12. srpnja cijelo vrijeme imamo kazališne predstave. I to vrlo dobre kazališne predstave koje su uglavnom u vani, cijelo vrijeme na pozornici u košarkaškom igralištu Šanac. Ako neće biti dobro vrijeme, naravno selimo se unutra u Zorin dom. Moje isprike. Što se tiče festivala, ima ih jako puno. Evo, idemo od kraja, Međunarodni festival folklora koji je već dugi niz godina u Karlovcu, koji dovodi jako atraktivne folklorne skupine iz različitih dijelova svijeta, gdje ćemo imati mogućnost onda i saznati nešto, kušati, informirati se o njihovoj gastronomiji, odnosno načinu kako se hrane kroz okuse svijeta. Prije toga imamo opet Open Air Tribute Festival koji svake godine nanovo iznenadi. Ti tribute bendovi su postali jako atraktivni i mislim da smo zaista dobro pogodili što su i dalje dio našeg zvjezdanog ljeta. Imamo ove godine Guns N' Roses, imamo Rolling Stones, imamo ABBA i ja vjerujem da će svaki od tih koncerata naći svoju publiku i da će biti u velikom broju posjetitelja za sve te festivale. Ali ne manje važni, da pače, na njih smo posebno ponosni, su festivali koji rade naši kreativci, naše udruge. Imamo Karlovac Dance Festival, ljetnu ediciju. Ti plesači, ta ekipa je predivna. Kogod nije imao priliku, ja ih zaista pozivam da to dođu pogledati i podržati, jer prekrasno je što ti mladi ljudi rade. Isto tako Artika, festival dobre zabave, već sam naziv obećava i to je super stvar. Onda imamo parkiranje na šetnici na Korani, gdje isto ekipa je toliko kreativna i imaju tako jednu dobru vibru da ih zaista sve treba podržati. Već lani smo imali komentare, imate toliko dobrih stvari u Zvjezdanom ljetu, već smo umorni fizički, koliko bi htjeli sve vidjeti, a toliko toga se nudi. Ništa manje neće biti i ove godine, tako da smo zaista jako sretni da se svi uključuju i baš smo jedna velika obitelj, to mi je top. Što je sa javnim ustanovama koje imamo u našem gradu? Jesu se i one uključile? Naravno, i ustanove nam se uključuju. Dakle, Zorin dom, naše kazalište, provodi festival kazališta, KaCafe, koji je u principu cijelo vrijeme trajanje Zvjezdanog ljeta, gdje imaju zaista jako kvalitetan i šarolik program. Imamo knjižnicu Ivan Goran Kovačić koja je ponudila radionice, događanja od najmanjih do najstarijih. Pjesnike imamo akvatiku koja se uvijek uključuje u muzeje, imamo Nikolu Tesla Experience Center, dakle svugdje će se nešto događati. Neće biti dana kad će biti prazno hoda. Ne, apsolutno ne, 3 tjedna, tuta forca. Idemo još jednu kratku pauzu, vraćamo se vrlo brzo.
Danas natrag u emisiji Gost dana, Danijela Peris, moj gost još neko vrijeme. Mi predstavljamo manifestaciju Zvijezdano ljeto. Ja moram nešto javno pohvaliti. Svi ćete imati prilike, a imate već sada, jer kod moje zgrade je osvano jedan veliki plakat, vidjeti vizual ovogodišnjeg Zvijezdanog ljeta. Ja ne znam tko je vama to radio, ali to je stvarno jako lijepo napravljeno. Hvala vam lijepo na pohvalama, evo, uvijek nam je drago čuti da se ljudima naš trud dopao. Da, napokon su nam uključene sirene. Sirene, da, koje to toliko su na grbu grada, da. Da, koje toliko jako volimo svi. Evo, svakako ako budete negdje bili, mislim, stvarno genijalna, genijalna stvar, naravno ti vizuali provlače se i kroz društvene mreže bez kojih ne možete. Dakle, postoji Instagram i Facebook Zvijezdanog ljeta. Koliko tu imate u planu dizati sve informacije, već do sada čini mi se da postoje i linkovi za službenu stranicu Zvijezdanog ljeta gdje se može pogledati cjelokupni program, ali pretpostavljam da imate društvene mreže i da izvijestite o onome što se je događalo, neke fotogalerije i tako dalje. Da, Zvijezdano ljeto ima svoju službenu web stranicu gdje sad je već podignut detaljan program po danima, po lokacijama, po satnici. Na istoj web stranici će biti naravno i fotogalerija. Na društvenim mrežama Facebook i Instagram imamo stalno najave što će se događati, pokazivat ćemo i ono što se dogodilo sa mnoštvo slika, tako da manifestacija će biti i u tom smislu pokrivena. Za bal imamo link gdje ljudi već znaju koji sudjeluju, ali evo, pozivam sve na bal.karlovac.hr da zauzmu svoj spot i da se zajedno zaplešemo 13.7. Imate li problema sa ljudima za bal? Ne, nikad nismo imali problem sa ljudima za bal. To je valjda trenutak, ja ću opet biti tu subjektivna, ali ne mogu si pomoći. To Zvijezdano ljeto stvara taj jedan dojam gdje zaista svi izađu na ulice u dobrom duhu, u dobrom raspoloženju i žele biti dio te proslave i odplesat si nešto i valcera, ali zaista biti dio te priče plesa, proslave rođendanskog bala i sudjelovanja u njemu je nešto što te čini Karlovčanom. I ako i nisi iz Karlovca, sudjeluješ u tome i osjećaš se kao Karlovčan. I to je zaista nešto što se ne da ovako samo kroz riječ prenijeti, nego zaista treba doći i vidjeti, i jako smo sretni što Karlovčani žele i vole u tome sudjelovati. Jesu počela već prijave za bal? Od ponedjeljka. Od ponedjeljka? Od ponedjeljka, okay, krećemo sa prijavom. Treba zauzeti najbolje pozicije. Sve su pozicije dobre. Dobro, ovo je sad diplomatski odgovor. Nisu sve dobre, ja sam bila nekoliko puta na balu i... Sve ovisi od plesnog partnera. Pa da, dobro, to je točno. To je točno. Ali mislim da će ovog puta igrati na sigurno. Da će biti mama. Tako i treba. Biće mama. Da mama vodi tu cijelu priču. Danijela, ima li možda neki dio... Znači, voljela bi da nešto ljudima objasnimo. Međunarodni festival folklora, ako se ne varam, mislim da je 24. izdanje Međunarodnog festivala folklora. Na početku su išli uglavnom ljubitelji folklora, ljudi koji vole to. Onda se to pretvorilo u jednu manifestaciju gdje i oni koji baš nisu upućeni u folklor da dolaze vidjeti druge kulture, upoznavati druge nacije i tako dalje. Prije 4 godine krenuli su Okusi svijeta kao nekakva dodatna vrijednost toj manifestaciji, ali važno je reći da upravo folklorni ansambl Matija Gubec radi taj Međunarodni festival folklora, koji su dakle iz Karlovca, i namirišali su tu jednu dobru ideju. Druga stvar, 4. godinu zaredom imamo Open Air Tribute Festival koji pa nekako daje jedan dodatni touch koji opet rade ljudi koji su iz Karlovca. Dakle, nije nikakva priča koja je došla iz Zagreba, pa sada je to malo u sklopu Zvijezdanog ljeta. I KKFE, odnosno Karlovački kazališni festival, koji je pokrenut još, ako se ne varam, za vrijeme prvog mandata našeg bivšeg ravnatelja gospodina Šestana, dakle, Gradskog kazališta Zorindom, gdje su se počele okupljati, čak je bio jedan period i glazbenog programa
programa u sklopu kazališne kavane i kafea i svih tih predstava koje dolaze u gradu. Nekoliko navrata smo imali čak i baletnih predstava, to će se ponoviti ove godine. Nadam se samo da neće biti loše vrijeme, ali nam je malo ta pozornica Zorindoma upitna za plesače i takav jedan ansambl. Ako se ne varam, ove godine dolaze iz Rijeke. Da. Evo, to su nekakvi programi koji su onako u suštini stvarno pravi karlovački proizvod. Upravo to je što ono što sam rekla na početku, da na Zvijezdano ljeto svi možemo biti jako ponosni, zato što 95% programa izvode i pripremaju Karlovčani, karlovačke udruge, karlovački pojedinci, kreativci i sve se bazira na domaćim snagama i tu se vidi bogatstvo naših udruga, naših ustanova, naših pojedinaca, naših Karlovčana koji rade prekrasne stvari. I to je nevjerojatna dodana vrijednost, zapravo suština Zvijezdanog ljeta. Što je sa djecom? Imate li kakve nekakve radionice koje rade neke udruge, nekakav dodatni sadržaj? Naravno, i naši najmlađi sugrađani će imati priliku uživati u zabavnim i edukativnim radionicama i svakakvim eventima koji će se događati. Djeca će moći učiti, što mi se recimo posebno osobno sviđa, radionice gdje će upoznavati sam grad Karlovac. Ja ne znam koliko naši klinci znaju detalja, a tako divnih priča ima i o povijesti i o lokacijama u gradu, tako da će to moći učiti naravno na jedan zabavan način. Osvještavat će ih se o ekologiji, koliko je bitno i kako se ponašati sukladno stanovanju, urbanom stanovanju, čuvati okoliš, vodu, struju, takve stvari. Učit će naravno o glazbi, o umjetnosti, izrađivat će stvari, učit će svirati neke instrumente, pjevati, tako da će biti zaista jako lijepih prilika i za naše najmlađe sugrađane. Na kraju, cijela Hrvatska zna kada kreće teći kroz naš grad Peta Rijeka ili ti za manifestaciju Dani piva, no malo smo tu sa Zvijezdanim ljetom, ono što sam rekla na početku, to je zamišljeno kao karlovačka manifestacija gdje mi slavimo nekoliko tjedana prije rođena našeg grada. Ali vjerujem da je vama u gradu, u turističkim zajednicama, kada već radite ovako bogati program koji iziskuje određena financijska sredstva, u interesu da to postane i na neki način onako jedno nacionalno slavlje, u smislu da što više turista dođe u naš grad. Imate li u planu raditi PR prema ostalim dijelovima Hrvatske za Zvijezdano ljeto? Hvala što je ovaj uvod bio takav. Da, mi apsolutno smo stava da je Zvijezdano ljeto, kao što sam i rekla na početku, najpotentnija manifestacija za rast i prepoznatljivost. Ono jest u ovom trenutku možda lokalna priča, ali zaista već prelazi te granice jer je postala prepoznatljiva. Naravno da za svaku manifestaciju i što god radio moraš moći promovirati. Tu naravno onda dođemo do one brutalne stvarnosti koje se zovu financije. Za jedan ozbiljni marketing potrebno je puno više uložiti. Nama je trenutno još uvijek bitniji sadržaj i program, ali svakako promocija je jako važna i da, idemo izvan naših lokalnih okvira, ići ćemo na nacionalnu razinu i vjerujem da će uskoro to biti mainstream, u principu da ćemo Zvijezdano ljeto na nacionalnoj razini boostati koliko god je moguće, jer ono to i zaslužuje. Eto, kako je pročelnica naučila sve termine koje treba. Bustanje. Svaka čast. Svaka čast. Mi smo došli do samog kraja našeg današnjeg druženja. Čestitke vama svima u gradu. Čestitke vama svima građanima. Jer vjerujem da ćemo se jako dobro zabaviti u sljedećih nekoliko tjedana. To smo zaslužili. Evo, tako ću to reći. Hvala vam na pozornosti. Družimo se sljedećeg tjedna. Naravno, od ponedjeljka. Uživajte.